Pasionska igra muka gospodina našega Isusa Krista, izvedena u župi Kiseljak, 88. je uprizorenje muke Isusove u izvedbi skladne družine sastavljene od 40-ak glumaca amatera župljana Knina u posljednjih nekoliko godina. To je pasionska igra muka gospodina našega Isusa Krista. To su davno naši bogoslovi u Makarskoj izvodili i grupa entuzijasta već 7. godinu u Kninu izvodi već 88. put. Iza družine koja je u Kiseljak stigla predvođena fra Ivanom Lukačem, župnikom župe Svetoga Ante u Kninu, a na poziv kiseljačkog župnika fra Zorana Vukovića, mjeseci su truda i rada, vježbi i potrage za kostimima. Ja sam u predstavi Rimski vojnik, prva mi je godina da glumim i ovo je za mene jedno veliko duhovno obogaćivanje. Što bi ti, Ana Marijević? Tako je, slažem se. Ja sam sluškinja. Predstavom koju izvode u korizmeno vrijeme žele vjernike iz različitih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine duhovno obogatiti i pripraviti za najveći katolički blagdan, ujedno im i prenijeti poruku da nakon svih patnji i iskušenja dolazi Uskrs. Pasionska igra izvedena u Kiseljaku, naglasio je fra Ivan Lukač, uskršnji je dar vjernicima ovog kraja. Svako umiranje, svaki prikaz smrti je pomalo težak. Mislim da je i ovo bilo malo, evo, pogotovo za ženski dio publike, teško zapratiti, ali evo, sigurno veliko duhovno obogaćenje za čitavu našu župu. I drago mi je, evo, da su župljani župe Knin došli i uprizorili ono što nas u stvari čeka ovih dana. Ovaj uistinu jedinstven dar mnoge je ganuo do suza. Vjerno dočarani prizori posljednje večere, suđenja pred vijećem i Poncijem Pilatom, judino vješanje te u konačnici Kristovo raspeće nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Vi ste vidjeli, njihove suze su najbolje pokazale. Ona je suza koja izlazi iz njihovih usta, ona vam se govori, ja vam tu ne bih ništa ne rekao. I stvarno svugdje, ovo već 88. izvedba, gdje smo god došli, nema mjesta gdje narod nije pustio suzu, ali za gospodina. Nema mjesta gdje se nisu desile suze, emocije. Ljudima ostavlja dubok trag i daje pozitivnu energiju za dalje. Suze na licima promatrača te buran pljesak na kraju potvrda su još jednog briljantnog nastupa na kojeg i vjernici ovoga kraja mogu biti ponosni, jer glavni lik tumači Goran Mrnjavac podrijetlom iz ovog kraja, točnije Lepenice, u općini Kiseljak. Najteže je glumiti u svom rodnom kraju, u ovoj predivnoj našoj lepenčkoj hrvatskoj dolini. Pun sam emocija, ne znam što bi vam rekao, evo, doista sam, srce mi je ispunjeno u potpunosti. Vjernicima Kraljevskog grada i župe Knin na pasionskoj igri izvedenoj u župi Kiseljak zahvalio se mjesni župnik fra Zoran Vuković. Na njegov poziv Kiseljak je imao privilegiju naći se među 20 odabranih župa u Bosni i Hercegovini, čiji su vjernici duhovno obogaćeni izvedbom uoči Velikog tjedna.